Dobar dan, drage učenice i dragi učenici 7. razreda. Dobrodošli. Ja sam Anita Hršak i danas ću vam održati sat povijesti. Tema našega sata je Hrvatsko građansko društvo u drugoj polovici 19. stoljeća. Nakon ovoga sata moći ćete objasniti građanske reforme u hrvatskim zemljama u drugoj polovici 19. stoljeća, objasniti važnost obrazovanja za razvoj društva, te usporediti život različitih građanskih slojeva. Za rad pripremi udžbenik, pribor za pisanje, bilježnicu, mobitel ili tablet. U svakome trenutku možeš zaustaviti video i riješiti zadatke ili ponovno pogledati video lekciju. Kada vidiš sliku olovke, zadatak rješavaš pisano u bilježnicu. Za uvodno ponavljanje na poveznici ili skenirajući QR kod riješi zadatak. Dok rješavaš zadatak, zaustavi video. Ako ste uspješno riješili zadatak, dobili ste rješenje radnici. Radnici i poduzetnici, to jest kapitalisti, koji se nazivaju i buržoazija, novi su građanski slojevi koji nastaju pod utjecajem industrijskih revolucija. Kako je nastalo građansko društvo? Ideje prosvjetiteljstva, ideje iznesene u građanskim revolucijama, te promjene do kojih je došlo zbog industrijskih revolucija utjecale su na stvaranje građanskog društva. U građanskom društvu nije bitan položaj koji pojedinac stječe rođenjem, već njegova postignuća tijekom života. Javljaju se skupine ili pojedinci koji se bore za liberalne ideje, kao što su jednakost pred zakonom, opće pravo glasa, jednakost u plaćanju poreza, sloboda govora, tiska, vjeroispovijesti. Rekli smo da je razvoj građanskog društva povezan s novim idejama i industrializacijom. Prisjetimo se kakvo je bilo stanje u hrvatskim zemljama. Usmeno odgovori na pitanja. Prvo. Živi li većina stanovnika hrvatskih zemalja u 19. stoljeću na selu ili u gradu? Drugo, u najmanje tri rečenice objasni industrializaciju hrvatskim zemljama. Zaustavi video i odgovori na pitanja. Već smo učili da je 1852. godine u svim zemljama Habsburgske monarhije uveden opći građanski zakonik, u kojemu se govori o jednakosti ljudi pred sudom, nepovredivosti privatnog vlasništva, slobodi izbora posla, zvanja, uspostavljene su telegrafske veze, izrađeni urbanistički planovi. Do sada ste naučili da većina stanovnika hrvatskih zemalja u 19. stoljeću živi na selu, te da je u Hrvatskoj industrijalizacija bila spora. Industrija se značajnije razvija u drugoj polovici 19. stoljeća. Modernizacija u Hrvatskoj započinje u vrijeme bana Ivana Mažuranića, koji je reforme provodio uz pomoć građanske inteligencije. Svrha njegovih reformi bila je modernizacija Hrvatske države, stvaranje građanskog društva i jačanje položaja Hrvatske u monarhiji. Ponovimo reforme bana Mažuranića. Usmeno odgovori na pitanja. Prvo, navedi najmanje jednu reformu bana Mažuranića na području sudstva, na području državne uprave i na području obrazovanja. Drugo, kako je zakon o slobodi tiska utjecao na razvoj građanskog društva? I treće, kako je zakon o slobodi javnog okupljanja utjecao na razvoj građanskog društva? Dok odgovaraš, zaustavi video.
Za razvoj svakoga društva važno je obrazovanje. Obrazovani ljudi mogu pridonijeti napretku zajednice u kojoj žive. Pročitaj tekst na poveznici ili skeniraj QR kod te pisanu bilježnicu riješi zadatke. Prvo, što se željelo postići zakonom o obrazovanju? Drugo, usporedi postotak stanovništva koje ne zna čitati i pisati u Hrvatskoj i Slavoniji u odnosu na Rijeku i Ugarsku. Treće, usporedi postotak djece koja pohađaju školu u školskoj godini 1895-1896 u Hrvatskoj u odnosu na Ugarsku. Četvrto, zašto u školu ide malo djece sa sela? I peto, zašto je više žena koje ne znaju čitati i pisati nego muškaraca? Zaustavi video i riješi zadatke. Kao što ste vidjeli, nepismenost i muškaraca i žena u Hrvatskoj bila je velika, a visoko je obrazovanje ženama u 19. stoljeću bilo nedostupno. Žene u Hrvatskoj imaju pravo upisa fakulteta od 1901. godine. Tada su mudroslovni, danas filozofski, fakultet u Zagrebu upisale 3 studentice. Na ostale fakultete žene su se počele upisivati nakon Prvoga svjetskog rata. Na fotografiji vidiš Mariju Jurić-Zagorku, hrvatsku novinarku i književnicu. Djelovala je krajem 19. i u prvoj polovici 20. stoljeća. U svom se radu zalagala za prava žena i pomicala granice u društvu u kojemu žene najčešće nisu bile ravnopravne s muškarcima. Sada pročitaj tekst na poveznici ili skeniraj QR kod te pisano u bilježnicu riješi zadatak. Navedi najmanje 3 prava koja se traže za žene. Dok rješavaš zadatak, zaustavi video. U Hrvatskoj je došlo i do poboljšanja položaja vjerskih zajednica. Do 1868. većina je vjerskih zajednica stekla povoljniji položaj. Hrvatski je sabor 1873. godine prihvatio osnovu zakona o ravnopravnosti Izraeličana. Tim su zakonom Židovi postali ravnopravni građani Hrvatske, te su dobili politička i građanska prava. Godine 1874. donesen je zakon o uređenju zdravstvene službe u Hrvatskoj i Slavoniji, kojim se utjecalo na broj i strukturu zdravstvenih djelatnika. Zakon nije vodio računa o zdravstvenim potrebama sela, pa zdravstvena skrb nije bila jednako dostupna na selu i u gradu. U gradovima su živjeli građani različitoga društvenoga i imovinskog statusa. Živjeli su vlasnici tvornica, trgovci, obrtnici, radnici. Bogatiji su imali više prostorija za stanovanje različite namjene, dnevni boravak, odvojeni prostor za jelo i više spavaćih soba. Najbogatiji su od namještaja, između ostaloga, imali komode s ladicama, visoka zrcala, pisaće stolove, ormare za knjige. Prostorije su grijane kaljevim pećima, a rasvjetna tijela bile su svijeće. U kućama bogatijih održavale su se vrtne zabave, plesovi i koncerti. Stanovi srednjega sloja, na primjer obrtnika, bili su manje elegantni, a bilo je i onih koji su si uspjeli izgraditi kuću. Radnički najamni stanovi imali su malu sobu i još manju kuhinju. Bili su namješteni skromno, s krevetima, ormarima, kuhinskim stolom, stolicama i štednjakom. U otmjenim kućama jelo se iz tanjura od porculana sa srebrnim priborom. Ručali su u podne, a večerali između 19 i 20 sati.
Iz djelovnika jedne svečane večere u palači obitelji Gvozdanović vidi se da je pripremljeno više jela od mesa, riba, šunka, odrezak od mozga, pečeni fazan. Servirana je riža, zatim hren, rotkvica, špinat, krumpir te razne salate. Pripremljene su i tri torte, tri vrste sira, kompot, sladoled i razno voće. Srednji sloj gradskog stanovništva mogao si je priuštiti meso, kao na primjer svinjetinu, ovčetinu, meso od peradi, ali ne svaki dan. Povrće su si isto mogle priuštiti, kao i jednostavnije kolače. Siromašni građani često su se prehranjivali u pučkim kuhinjama gdje su obroci bili puno skromniji. U odjevanju se također vidjela razlika. Izumom šivaćega stroja dolazi do masovne proizvodnje odjeće, pa je ona postala dostupnija svim slojevima društva. Siromašnije žene nosile su vunene haljine ili haljine od pamuka. Svilene su si haljine mogle priuštiti samo najbogatije žene. Bila je to bečka moda, što je u stvari bila pariška moda sa zakašnjenjem od najmanje godinu dana. U drugoj polovici 19. stoljeća kulturni je život bio sve bogatiji. Izvode se kazališne predstave, a na slici vidite hrvatsku glumicu Mariju Ružička-Stroci, koja u zagrebačkom kazalištu ostvarila oko 600 uloga te ostavila trag u povijesti hrvatskog glumišta. Razvija se glazbena umjetnost, osnivaju se operne kuće, amaterska pjevačka društva. Svojim radom isticali su se skladatelj i dirigent Ivan Plemeniti Zajc i muzikolog Franjo Kuhač. Prva filmska projekcija održana je krajem 19. stoljeća, a izradom spomenika Banu Jelačiću počela je povijest moderne skulpture u Hrvatskoj. U drugoj polovici 19. stoljeća došlo je do izgradnje i širenja gradova. Grade se građevine i dijelovi gradova koji su i danas svima prepoznatljivi. Između ostaloga, izgrađena je zgrada Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, katedrala u Đakovu te prokurative u Splitu. Sport također dobiva važniju ulogu u svakodnevnom životu. Pripadnici bogatijih građana osnovali su Hrvatski Sokol, koji je najstarije aktivno sportsko društvo u Hrvatskoj danas. Usmeno odgovori na pitanja. Prvo, gdje je osnovano društvo? Drugo, kada je osnovano? Treće, zašto je važno baviti se sportom? I četvrto, što znači sport u današnjem društvu? Dok odgovaraš, zaustavi video. Za kraj pisano u bilježnicu odgovori na pitanja. Prvo, navedi dvije odredbe iz Općega građanskog zakonika iz 1852. godine. Drugo, za vrijeme kojega hrvatskog bana jača građansko društvo. Treće, zašto je za razvoj društva važno obrazovanje? Četvrto, kakav je položaj žena u drugoj polovici 19. stoljeća u Hrvatskoj? I peto, usporedi stanovanje, prehranu i odjevanje siromašnih građana s bogatim građanima. Dok odgovaraš, zaustavi video. Za domaću zadaću istraži je li u gradu u kojemu živiš ili tebi najbližem u gradu osnovano društvo u drugoj polovici 19. stoljeća koje je pridonijelo razvoju građanskih ideja ili građanskog načina života. Rezultate istraživanja prikaži na posteru, plakatu ili prezentaciji. Za one koji žele znati više, istraži koje su poznate osobe
u tvojemu zavičaju djelovale u drugoj polovici 19. stoljeća, a svojim su radom pridonijele razvoju cjelokupnog društva. Prikaži rezultate istraživanja. Ovo je popis materijala koje sam koristila pri izradi video lekcije. Drage učenice i dragi učenici, želim vam puno uspjeha u radu. Srdačan pozdrav!